Dobro došli, dragi moji. Danas za vas imam jedan kratki slatki recept za koji sam uvjerena da će vam se dopasti. Pripremite namaz od lješnjaka tipa Nutella ili druge varijante, lješnjake, žumanjak, slatko vrhnje i lisnato tijesto. Lisnato tijesto izvadite iz frižidera jedno 5 minuta prije izrade kako vam prilikom otvaranja ne bi popucalo. Tijesto volim jednom da podignem i okrenem kako se ne bi zalijepilo. Tijesto premažite namazom od lješnjaka. Ja u ovom slučaju ne koristim Nutellu nego jednu alternativu bez palminog ulja. Pospite lješnjacima pa učinite sljedeće. Podignite jednu dugačku stranu i preklopite je prema sredini. Isto učinite i sa drugom tako da se u sredini preklapaju. Na ovaj način ćete dobiti 3 sloja. Kratko rukama pritisnite pa spakujte u pek papir i stavite u frižider na barem 10 do 15 minuta, jer što je lisnato tijesto hladnije, to je pogodnije za izradu. Nakon tog vremena tijesto izražite na komade od 4 do 5 cm debljine. Svaki komad na ovaj način urežite. Stvorili ste mali razrez kroz koji provlačite gornji dio tijesta. Stvorit će se nešto zašto još nisam pronašla odgovarajući naziv, s obzirom da se ne zna da li je ovo mašnica ili tašnica, ali ako imate ideju kako da zovem ove komade tijesta, slobodno mi napišite komentar. Ovaj postupak ponovite sa preostalim dijelovima i još jednom rolnom lisnatog tijesta. Zatim pomiješajte žumanjak i slatko vrhnje pa ovom mješavinom premažite sve komade tijesta. Pecite u zagrijanoj reri na 180 stepeni, gornji donji grijač 20 do 25 minuta dok ne porumene. Ostavite ih da se ohlade pa ih pospite šećerom u prahu. Sigurno vam je poznat onaj osjećaj kad vam se jede nešto slatko, a nemate volje da zbog toga dugo stojite u kuhinji? Ovo je recept za takve momente. Ako vam se ovaj video dopao, pretplatite se na moj kanal, ostavite mi jedan like i pritisnite zvonce ako ste zainteresovani za moje buduće videe.